Ajde malo. Ajde malo. Neke su ostarile pa se prominule. Zagreb na promoći Praljka smo šotili. Evo, znaš ovu glavu. Znaš ovu glavu. Od njega se zajebao. Nismo. Ja ga znam. A kad su rekli pošten je, kaže pošten, evo neće ništa napraviti. Pusti njega. I ko je došao? Došao, o, nije došao, nego osta. Nije došao, nego osta. Osta. Ništa ne znam. Osta, osta, osta. Osta. Samo zna da treba, nama treba Gigi Skan, ti će dobro on. Evo jedna je uzdava. Halo. Ima. Ne treba, ne treba se deret, ali ima. Ne, šta, evo, to je vojska, morao sam doći ovdje, jer sam odio 3 zbona područja HVO. Evo, zašto sam došao ovdje? Od 2008. do 2016. izvršilo je samoubojstvo 568 branitelja HVO. U Hrvatskoj da ne govorim, cijela brigada. Ali gledajte, ako nemamo zajednički cilj, ne ova politička kampanja nekakva, došao sam ovdje jer moramo biti na istoj frekvenciji. Treba jednog dirigenta, jedan zbor. Ja sam gledao vaše zahtjeve. Tražite ljude koji su ovaj nezaposleni branitelji, imaju nekakvu, da mogu živjeti od nečega. Naravno, to je prirodno. U Hrvatskoj trebate 41 iskaznica ovih papira da dođete do toga. Treba ukupiti tu birokraciju, to je zastrašujuće, ljudi umiru. Prosječni branitelj umire u Hrvatskoj, mislim isto je ovdje, sa 51 godinu. Ovako, ako mogu financirati 40.000 penzija u Srbiji, mogu riješiti HVO. To je za mene jednostavna stvar. Politika je održivanje prioriteta. Ako to nije HVO, ako nisu Hrvati u Bosni i Hercegovini, šta radimo uopće ovdje? Ja ne raspoređujem sa tim državnim proračunom. Da jesam, ja bi drugo to, na drugi način to riješio. Ali ja vas sve najbolje želim. Do kraja peglajte. Ne znam da ne bubnem terorista, jel dobro blokirati ovo dole, da se posvađate s glavama dole. Ne ulazim u to. Ali treba jedan smjer treba uhvatiti. Treba surađivati s glavama tamo. Mi smo stavili 3 amandmana da prođu sabor za branitelje. Ovdje isto, da se riješi i PTSP. To nije prošlo. Evo. Nažalost, znate šta je bilo u Saboru. A ta bitka traje, nemojte odustati. I sad, to ide na ratifikaciju u parlament. Ova vaša procedura će biti sad. To ste uputili. Evo, držite se, ali družite se. Mi nismo ratna plemena. Imate HVIDRA, imate ovaj, imate udovice, logoraše, sjednite za stol i peglajte u istom smjeru. Ovo nije renesansta Italije, ima nas premalo ovdje da se mi podijelimo 1500. Mislim, u Hrvatskoj ima 1200 udruga. Tu 6000 udruga. Dečki, evo. 1600, evo. Ne znam ko, HVO već sam... Ja ću se svakom udrugom sređivati ako je to... Ja sam vodio HVO, to je moja moralna obaveza. Sređivu sam s nekim glavama, ko mi je dolazili gore.
HVIDRA, invalidi, kogod dođe gore, vrata su otvorene. Šta reći? Sve vam najbolje želim, svi za Hrvatsku i iz Krista protiv komunista. Hvala. Negdje tamo. Pa evo nam je cilj da, da pokažemo javnost da, da i drugi ljudi koji su izabrani u dijaspori iz Hrvatske da brinu o nama. Znači, ostavljeni smo praktički na, na ljudima koji su iz Hrvatske. Mi želimo kontaktirati sa našim strankama, našim koji su iz Bosne i Hercegovine, ali oni od nas jednostavno svoje potpise ne, ne priznaju. Nemamo u njima sigurno pouzdana partnera, niti oni nam javljaju, niti nas obilaze, općine, županije, pa i, pa i država. Pa naš zahtjev koji, od koji mi ne odustajemo, znači ukidanje financiranja i oko 600 i nešto udruga, izrada registra branitelja, da nije više 580.000, nego da je realna, realna cifra. Mi imamo sve to imamo napisano koliko je bio u ratu, koliko ima sada, i borački dodatak, braniteljski dodatak, 600.000, koji je sve to koji. On je sveć 30 dana, je li planirati ovdje just provesti? Ovdje ćemo mi, ja se nadam da nećemo dugo biti, jer mislim da, da par parlament i parlamentarci i vodstvo parlamenta trebali se svoj, samo raditi svoj posao. Znači da kada sjednicu, kada on zakazu sjednicu, prošle godine i sad oni su jedini i parlamenta tog ne postoju. Ima tu damo, ne smije pokoriti ovo. Sve što se može prekršiti, ne rade svoj posao, da ima debele plaće. Neko oni su uvijek, nisu samo posljedice. Kako oni to uradili, bilo lako za razlići. Ne, nije nam drago ovdje. Ali ćemo ostati do zadnjih četvrtih tjedna, mi ćemo ostati. A ovdje, kako je sad raspoloženje, ovdje ćemo ostati.